U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Šta čovjeku popravlja položaj u berzahu? Šta mu to može koristiti? 1. Dobro dijete koje traži oprost za svoga roditelja i za njega čini dovu. 2. Djelo koje čovjek ostavi napisano iza sebe, sve dok se ljudi budu koristili tim djelom, dobro će stizati i njegovom autoru. 3. Iskopani bunar kojim će se ljudi koristiti, jer je jedan od sunneta u islamu vakuf. Sunnet imama Alija alejselam bio je da kopa bunare i ostavlja siromasima u vakuf. 4. Drvo koje čovjek zasadi, sve dok daje plodove i ljudi se koriste njime, dobro će stizati tom čovjeku koji ga je zasadio. 5. Tekuća voda u bilo kojem obliku da se pripremi ljudima, da se oni mogu koristiti njome i dobro će stizati tom čovjeku. 6. Uspostavljanje i oživljavanje dobrog običaja koji će ljudi primjenjivati, pa će sve dok ljudi budu činili taj hajirli običaj, dobro i njemu stizati. 7. Svako dobro djelo koje ostaje iza čovjeka može mu pomoći u njegovom duhovnom berzahskom usavršavanju. 8. U berzahu se čovjek može okoristiti i time što će neko drugi učiniti nešto za njega. Sam čin djela važniji za onoga koji ga čini, ali ozračjem tog djela mogu se okoristiti i oni u berzahu. 9. Sadaka koju je izdvojio iz svoje imovine dok je bio živ i zdrav. 10. Znanje kojim se ljudi koriste. 11. Mushaf kojeg je predao u nasljedstvo. 12. Post i hadž u njegovo ime.